Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag. Još jedna emisija Večernjeg TV. Koliko je korona utjecala na gospodarstvo, kada se očekuje oporavak, hoće li biti novog lockdowna i što bi on značio za gospodarstvo, kakva je situacija sa vanjsko-trgovinskom razmjenom u Bosni i Hercegovini. To su samo neke od tema o kojima ćemo razgovarati sa našim današnjim gostom, dopredsjednikom Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, gospodinom Vjekoslavom Vukovićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledateljima. Na početku molit ću lijepo, što je korona učinila, da tako kažemo, nekim liječničkim rječnikom gospodarstvu Bosne i Hercegovine? Pa gledajte, za vrlo kratak odgovor jedno teško pitanje. Korona je doista ostavila jako velike posljedice po gospodarstvo, po cjelokupnu ekonomiju, ekonomski sustav i tako da reći i ekonomska kretanja. Donijela je neke novitete. Vidimo svi da smo u svijetu digitalizacije, digitalne platforme, prelazimo na neke nove modalitete poslovanja. Međutim, konkretno možemo kazati da je cijela svjetska globalna ekonomija doživjela jedan veliki udar i veliki pad. Neke od njih su eksplodirale u smislu pozitivnosti poslovanja, to je taj digitalni svijet, to je taj kripto svijet, međutim svi ostali su doista prilično stradali. Je li ovo prihvaćeno prije svega unutar gospodarstva, institucija, dakle koji ih prate, kao možda i neki novi početak ili prilika za novi početak? Pa vjerujte da možemo slobodno kazati da je. Svi se moramo prilagođavati novim sustavima. Dakle, upravo to što vi kažete, prilika za novi početak. Šta, kuda, gdje i kako. Međutim, morate imati strateške smjernice, viziju, vašu misiju i morate znati što vam je cilj. Ne možemo mi samo kazati idemo oporavljati gospodarstvo i mi ćemo što više izvoziti. Kako, gdje ćemo izvoziti kada su granice zatvorene, kada druge zemlje imaju svoje probleme, odnosno naša nekada najpotentnija tržišta su u problemu. Dakle, ovo je jedan lanac. Kompletan lanac događanja. Ako je Njemačka u problemu, vjerujte da je u problemu i Bosna i Hercegovina. U problemu je cijela Europska unija također. Da. Ono što vas hoću reći, odnosno pitati, jeste koliko je zapravo Bosna i Hercegovina ovisi, malo prije ste rekli, od tog samog lanca i je li oporavak njezinog gospodarstva isključivo povezan s time, dakle, vitalnošću prije svega Europske unije i Njemačke? Pa definitivno sada na temelju posljednjih pokazatelja i ovih ranijih možemo kazati da jeste. 70% naših roba izvozimo na tržište Europske unije. Za vrijeme lockdowna, odnosno prvog udara, prvog vala korone, koji je bio 3., 4., 5. mjesec prošle godine, mi smo zapravo imali pad od 25% smanjenog izvoza i 28% smanjenog uvoza. Danas je on na -9% i -13%. Što znači da smo koncem godine bilježili lagani oporavak gospodarstva unutar Bosne i Hercegovine, to jeste da je došlo i do porasta uvoza i izvoza u i iz Bosne i Hercegovine. Posljedično tomu zapravo jeste da je došlo do oporavka unutar Europske unije. To gospodarstvo kada je doživjelo svoj oporavak, kada je doživjelo poštivanje mjera i evo vakcinu u konačnici, zapravo je došlo do ponovne potražnje roba iz Bosne i Hercegovine čime mi doživljavamo oporavak. Jedan od ključnih pokazatelja jeste da u prvom mjesecu, u siječnju 2021. mi izvozimo više roba nego u siječnju 2020. Kada nije bilo ove krize. Tako je. Koliko je zapravo, malo prije ste spomenuli, dakle, samo pitanje cijepljenja, dakle, ovo kašnjenje Bosne i Hercegovine definitivno u procesu cijepljenja će imati utjecaj i na samo gospodarstvo? Definitivno ima. Nažalost, evo, dok se mi snađemo, uvijek se neki problem desi. To nam se dešavalo s početka, kada smo apelirali silnim mjerama kao Vanjsko-trgovinska komora preko 40 nekih mjera koje smo predlagali, 30 i nešto je usvojenih. Bili smo dosta brzi. Borili smo se za koridore, za lance snabdijevanja, za nezaustavljene granicama, za rad špeditera, fitosanitarnih i drugih inspekcija kako bi robe ulazile i izlazile iz Bosne i Hercegovine, o čemu sam više puta kazivao. Danas ne možemo se vraćati u tu prošlost, ali možemo govoriti o adekvatnosti i pravovremenosti cijepljenja. Zdravlje naših stanovnika zapravo će oporaviti gospodarstvo. Vi možete imati veliki problem da vaša kompanija radi najbolje na svijetu, ali ako vam je 400 radnika bolesni, šta ćemo onda napraviti? Taj sistem koji se zapravo desio, vidjeli smo da nas je svijet predupredio. Svi su na vrijeme tražili vakcinu, stali u red i čekaju. Mi uvijek zbog nekakvih naših unutarnjih problema, evo, na repu smo događanja. Koliko je i taj primjer pokazao, dakle, u općenitome smislu, koliko je nedostatak države zapravo problem, dakle, u cijelom tome sustavu i u sustavu gospodarstva? Pa, ne bih baš kazao nedostatak države, ali ta jedna diskoordinacija ili različitost u postupanju. U samom početku je bila kod različitih mjera, različitog vremena policijskog sata. Pa evo i danas različitog pristupa koje je cjepivo, kada, kako i od koga da ga prosimo ili da ga tražimo.
Primjera ima dosta, ali ne možemo govoriti da je sve, da je država, vlada, da su radili sve negativno. Naravno, potpora gospodarstvu je došla. Međutim, ti neki od primjera, poput te vakcine, poput kašnjenja u analizi i strateškom pristupu mjera, pa vidite, mi moramo biti iskreni. Dok je trajala korona, mnogi su radili, borili se da im kompanije opstanu, državna služba je bila kući. Pa je došla na posao u 9. mjesecu i uzela stari godišnji odmor. Ko će tad pisati strateške mjere? Mislim, nevjerovatno. Dakle, moramo sami sebi pogledati u oči i reći u čemu sve kasnimo. Velika Britanija. Znali smo svi da izlazi 1.1.2021. odnosno 31.12.2020. Brexit u potpunosti. Bosna i Hercegovina temeljem zaključenja Međunarodnog sporazuma o slobodnoj trgovini trebala da ga zaključi godinu dana ranije. Ne, mi smo tek u fazi pregovora sa Velikom Britanijom oko zaključivanja sporazuma. Naše kompanije, koje sada izvoze za Veliku Britaniju, u velikom su problemu zbog enormno visokih carinskih stopa koje je Britanija nametnula trećim zemljama. Prema tome, nikako da razmišljamo korak unaprijed i strateški pravovremeno. Evo, to su ti neki od primjera koji su se doista desili, a negativno reflektirali na gospodarstvo unutar Bosne i Hercegovine. Ako vas mogu slobodno interpretirati, dakle, korona se odavno događa, po znacima navoda, unutar javnog sektora. I koliko je zapravo problem što, dakle, ne samo vezano za koronu, ali ostaćemo još malo oko te teme, što zapravo država se još uvijek nejednako odnosi, dakle, ponaša se na neki način kao maćeha prema privatnicima koji jednako tako plaćaju poreze i sve ostalo, a prema, po znacima navoda, državnim poduzećima izmiruje razno razne obveze. Je li takav sustav uopće održiv? Pa, bit će jako teško. Pokazatelji koji mi zapravo imamo i informacije koje imamo, analize koje smo provodili, govorili su nam još u vrijeme korone da naš privatni sektor, poduzetnički sektor, koji održava Bosnu i Hercegovinu u životu, to mora biti realno, zapravo je kazao da smo imali roba na zalihama za svega mjesec dana da izdržimo. Da nismo uspjeli stvoriti koridore snabdijevanja, bili bi u jako velikom problemu. Mi, kao Vanjsko-trgovinska komora, nikad nismo širili paniku, uvijek smo davali notu optimizma i doista ono što smo kazali smo i rješavali. Puno je brži odnos komora, puno je veće razumijevanje. Ja to govorim i kao član odbora direktora Eurokomore i sasvim sam svjestan kako smo sa kolegama komunicirali unutar Europske unije i van zemalja Europske unije. Ta razina kolegijalnosti i prijateljstva se doista pokazala i na terenu. Vrlo, vrlo uspješno. Ali kažem da jednostavno ovaj sustav mora biti prije svega fokusiran na gospodarstvo, jer to je ono čega svi živimo, to su temelji ove države. Bi li Bosna i Hercegovina izdržala novi lockdown? Prije svega njezino gospodarstvo. Pa gledajte, gospodarstvo je jako teško. Poduzetnici u Bosni i Hercegovini su, da kažem, poduzetnici su vrlo poduzetni, inovativni, kreativni ljudi. Svjesni činjenice da i u vrijeme najveće korona krize koja se desila u Bosni i Hercegovini, ugovori koje smo imali s Europskom unijom nisu prekinuti. Oni su suspendirani i pomaknuti na neko određeno čekanje, tako da kažemo laičkim jezikom. Naši gospodarstvenici iz metalnog, elektrosektora, tekstilnog su se snalazili, tražili nova tržišta, nove ugovore. Otišli su prema Turskoj, prema Africi, prema Jordanu, prema drugim zemljama, preuzimali poslove velikih korporacija koje više nisu mogle u lockdownu zbog manjka radne snage koja je oboljela. Dakle, koristili su svaku priliku. Tim ljudima stvarno skidamo svaku kapu, oni su za primjer. Dakle, Bosna i Hercegovina može biti jedan strašan primjer vrijednih ljudi, kvalitetnih roba koje izvozimo na tržište Europske unije. Ključan pokazatelj, ukoliko izvozimo 70% naših roba u EU, one su dostigle vrhunsku razinu kvalitete, da su prihvatljive na tom tržištu. Hoće li turizam, kao čini mi se najpogođenija grana, uspjeti uopće se održati, s obzirom da čini mi se prije svega vlasti bi trebale, po mojem nekom sudu, prilagoditi, dakle, mjere svakoj pojedinačnoj grani gospodarstva, ne se ponašati po jednoličnom obrascu da jednako se odnosi za trgovinu, za hotel, za, ne znam, tvornicu tekstila. U cijelosti ste u pravu. Evo, to je ono na što smo apelirali više puta. Kazivali smo da hotelijerstvo, turizam je pretrpio ogromne štete. Toga smo svi svjesni. Ugostiteljska djelatnost i ta vrsta uslužne djelatnosti i ne smijemo zaboraviti međunarodni prevoz putnika zbog lockdowna, zbog nemogućnosti prelaska granica. Turizam lagano najavljuje korake svog oporavka. Ljudi su ponovo zainteresirani za Bosnu i Hercegovinu, za naše slapove, za naše jezera, za Međugorje, za posjet Banja Luci, Sarajevu i tako dalje. Međutim, kad god pošalju upit, znate koje je prvo pitanje? Kada ćete se cijepiti? Dakle, njih zanima da li smo zdrava zemlja. Oni dolaze iz cijepljenih sustava, tako da ih nazovemo, i dolaze u Bosnu i Hercegovini. Krucijalno pitanje je to. Evo, ja ću doći na ljeto u Međugorje kao hodočasnik. Želim da znam da li imate zdravstveni sustav adekvatan, koji može odgovoriti u nekoj situaciji, i da li je taj vozač koji će me prevesti preko granice cijepljen. Znači, postoji tu puno vezanih sustava, ali da li netko čuje ili ne.
Ovo drugi dio pitanja koji ste rekli kada je u pitanju mjere, apelirali smo više puta da mjere ne mogu biti generalne. Nažalost, krizni stožeri su postavili to generalno jer zdravlje i život ljudi je prioritet. Definitivno i toga se svi držimo. Međutim, ta mjera ne može biti jednaka, da kolokvijalno kažem, za frizerku, za varioca i za krojačicu. Krojačice kroje jedna drugo iza leđa, mogao je se staviti pleksiglas staklo, da ne moraju raditi u tri smjene, tri puta da ih autobusi dovlače, što poskupljuje tu vrstu proizvodnje, a radite sa jeftinim proizvodom. Dakle, naši prijedlozi bili su uvijek usmjereni na to da se ode na lice mjesta i da se uvjeri koja vrsta industrije bi trebala kakve planove i koje mjere donijeti. Tada bismo imali mnogo veće i mnogo kvalitetnije rezultate koji ne bi poskupili tu proizvodnju. Prema tome, nažalost, to se nije desilo. Spomenuli ste da ste predložili dosta mjera, neke od njih su, odnosno najveći dio je usvojen. Što je ono, čini mi se da ste rekli da je ispunjeno 33, ako sam uspio dobro, kako kažu, izguglati od 40 mjera. Što je ono što još očekujete da se ispuštuje? Pa gledajte, mi smo tada još tražili u samom početku međunarodno priznavanje zdravstvenih dokumenata. To znači da naš PCR test vrijedi vani. To je se desilo tek nekad u 9. 10. mjesecu. 6 mjeseci je bio gap da niste mogli nikom izdati test koji možete preći granicu. Onda smo izmišljali tu nekakvu kabinsku samoizolaciju da vozač može preko granice, ali da ne izlazi iz kamiona i nazad. Hvala tim ljudima koji su 15 dana sve svoje životne potrebe obavljali u toj kabini. Nezamislivo, ali istinito. S druge strane, govorimo opet o zatvaranju ili ne zatvaranju i ponavljam da taj lockdown apsolutno bi se negativno reflektirao u ovoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Posebno na ove grane koje su lagano krenule u svoj oporavak, to je ugostiteljstvo, pa ljudi su poželjeli, proljeće je, normalno je i moramo ići tim smjerom. Gospodine Vukoviću, što kažu podaci, dakle, za prvo, evo, mi se nalazimo u trećem mjesecu, dakle, u prvim mjesecima ove godine, podaci uvoz i izvoz? Bilježimo rast. Sad bilježimo rast izvoza. Kažem, došlo je do oporavka ekonomije i gospodarstva unutar Europske unije. Ugovori se ponovo revitaliziraju, pa ću pomenuti, recimo, i u metalnom segmentu, tekstilnom, i u autoindustriji. Dakle, autoindustrija je dosta vezana za Njemačku, neki dijelovi, sjedala, tekstil, žičano-metalne konstrukcije koje idu iz Bosne i Hercegovine. Sve to lagano već bilježi svoj rast i posebno proizvodnja namještaja, koja ide također za tržište Njemačke i dosta za tržište Francuske. U tekstilu smo ostali još uvijek, ne možemo kazati zadovoljni, jer sjeverna Italija, koja je bila jedan od najvećih uvoznika naših roba, zapravo još uvijek je pogođena, kao industrija čelika, dakle u tim zonama u kojima se ona nalazi, pa tu bilježimo još uvijek određene stanovite probleme. Porast bilježimo u agroindustrijskom sektoru, zahvaljujući trećem tržištu, kao što je Turska, trećem tržištu ne u smislu razvijenosti, nego tržišta značajnog za Bosnu i Hercegovinu, gdje smo zapravo povećali izvoz mesa, mliječnih proizvoda, zahvaljujući suradnji VTK i Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, odnosno dozvoljenih kvota za izvoz u tu Republiku Tursku. Kada vanjsko-trgovinska komora, odnosno kada vaši analitičari očekuju, dakle, povratak te razine gospodarskog djelovanja kako je bilo prije korona krize? Pa gledajte, mi kako smo prve prognoze davali, svi su bili pesimisti, mi smo dali dozu optimizma da ćemo do konca prošle godine bilježiti lagani rast. To se zapravo dešava. Svi kazuju u Bosni i Hercegovini da je BDP pao za 10%, 11% i tako dalje. Vidimo da su to različiti podaci. Različiti podaci proizilaze iz činjenice da postoje različite metodologije očito prikupljanja tih podataka u entitetskim ministarstvima financija, u bankarskom sektoru i tako dalje. Mi smo se držali ocjena Svjetske banke i prema toj ocjeni mi smo u padu za 6,5% kada je u pitanju BDP. Takav jedan oporavak, kada gledamo zemlje u okruženju, Europska unija predviđa da će u 2021. rasti za 5,5%. U odnosu na pad, Kina 8%, a Sjedinjene Američke Države za 3,5%. Dakle, cijela svjetska globalna ekonomija bilježi lagani rast, oporavak u 2021. Tako da mi s punim optimizmom možemo kazati da je 2022. onaj nekakav prvi uzdah i povratak na staro, uz uvjet da doista budemo cijepljeni. Ostao sam dužan odgovor na prethodno pitanje, misao mi je došla od tih silnih mjera. Jedna od onih za koje smo realno smatrali da su provodive jeste da u vrijeme korone smanjimo cijene struje industriji za 30%. Te cijene struje, zato što smo imali enormne viškove električne energije u Bosni i Hercegovini, a nismo ni uvozili struju, jer je industrializacija stala u kompletnom regionu, odnosno proizvodnja. U tom kontekstu smo se zalagali i predlagali sa određenim analizama i komparativnim činjenicama iz zemalja koje su blizu nas, a koje su to već uradile, da se ta struja smanji. Za ta 3 mjeseca vjerujte da bi industrija dobro uštedjela. Nažalost, nije bilo sluha.
Malo prije ste spomenuli, dakle, više od 70%, gotovo 80% je izvoza Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Sugerira li to zapravo i jedini put kojim Bosna i Hercegovina treba ići? Pogledajte, cijenimo da je to jedini naš ispravan put, Europska unija, koja je već daleko otišla i u novim direktivama. Moramo ih promatrati, moramo znati gdje smo. Oni već govore o direktivama kada je u pitanju kašnjenja u plaćanju. Dakle, 15 novih inicijativa će sada do konca trećeg mjeseca biti izrađena na razini Europske komisije i Vijeća Europe unutar Europske unije. Jedna od njih govori također o kretanju osoba, ljudi i roba, a odnosi se na hotelijerstvo. 19. siječnja ove godine izašle su prve direktive o izradi strateških smjernica kada je u pitanju digitalni euro i kriptoimovina. Dakle, svijet ne čeka, on odlazi jako daleko. Mi smo još uvijek na repu događaja. Nedavno sam pročitao vijest da je registrirana prva kriptovaluta u Bosni i Hercegovini. Doduše, nalazi se na, moguće je kupiti, dakle, na tome svjetskom tržištu. Ali ono što je, recimo, zanimljivo, mi u međuvremenu, ono što se kod nas događa, molim vas za vaš komentar, vaš stav. Nedavno je Vijeće ministara raspravilo o jednoj odluci zapravo da se Europskoj uniji uvedu svojevrsne, ja bih rekao, carinske barijere vezano za izvoz mesa. Kako, odnosno izvoz mesa iz Europske unije u Bosnu i Hercegovinu, kako zadovoljiti istodobno dakle, domaće proizvođače, a s druge strane ne zatvoriti vrata Europskoj uniji čije članstvo željkuje? Pa gledajte, ja osobno smatram da je to gotovo nemoguća misija. Mi, ako uvedemo carine Europskoj uniji, mi smo na koljenima za par mjeseci. Što to zapravo znači? Pitanje je kolike su naše unutarnje rezerve. Da li mi imamo dovoljan stočni fond da mi možemo iz unutarnjih rezervi, po principu kupujemo domaće, snabdijevati naše stanovništvo? Što kad potrošimo te rezerve? Okrenut ćemo se mi zemljama CEFTA, Srbiji, Makedoniji, Crnoj Gori i tako dalje, kupovat ćemo mi te rezerve koliko bude. Da li te zemlje imaju dovoljan sustav rezerve da snabdijevaju Bosnu i Hercegovinu? Ili ćemo za 3 ili 6 mjeseci doći u situaciju, ok, izvinite, mi smo se malo zezuli, sad ćemo voziti govedinu iz Europske unije koja je 10% plus transport, plus sve ostalo skuplja, pa će jedni stanovnik kilu teletine umjesto 16 maraka plaća 28. Treba se ući u to vrlo oprezno, vrlo realno, što se zapravo dešava. Kako se odraša na našu industriju, na industriju koja zahtjeva tu sirovinu svakodnevno, koja ne može svu sirovinu kupiti na unutarnjem tržištu ili na nekom bliskom tržištu. I šta je s tim ugovorima koji već postoji? Očito da je i Europska komisija reagirala vrlo negativno prema tome. Da li je ta mjera bila u ovoj fazi neka populistička, nisam siguran da su entitetska ministarstva poljoprivrede reagirala pozitivno na to. Ali svejedno poljoprivrednici su vrlo nezadovoljni. Oni kažu da praktično su na pragu opstojnosti. Vidite, oni su željeli silno da se uvedu takve jedne barijere, ne razmišljajući da li je to samo onaj neki nakupac ili je to realni proizvođač. Tu treba ući strašno duboko u te analize da bi se napravila studija da kaže da imamo toliko grla, toliko rezervi, toliko žita, toliko toga da bismo znali koliko mi to možemo zapravo izdržati. Kako onda pomoći tim ljudima? Dakle, suština je kako pomoći ljudima. Krenulo se, čini mi se, krive pretpostavke, odnosno krivim mjerama. Gledajte, mi smo krenuli u jednu i kampanju Kupujemo domaće. Te kampanje postoje na entitetskim razinama definitivno već duži niz godina. Sada se Vanjska trgovinska komora uključuje u jednu strašnu medijsku kampanju da podržimo Kupujemo domaće. Primjerice, u vrijeme lockdowna prvog ili te krize, posebno jer su hoteli i kafići bili zatvoreni, mi smo uvezli vode u Bosnu i Hercegovinu manje za 30 milijuna konvertibilnih maraka. Nitko nije bio žedan. Dakle, možemo s unutarnjim resursima zadovoljiti naša tržišta. S druge strane, želim kazati da ta kampanja mora biti dvosmjerna. Dakle, i mora biti na dva kolosijeka. Kupovat ćemo domaće, favorizirat ćemo ono kao što sve nacionalne države u okruženju ili unutar Europske unije rade, ali ne smijemo zaboraviti da je Bosna i Hercegovina počiva na većim dijelom na izvozu. Naš izvoznik koji pravi proizvod, on ga mora izvesti ili neku robu uvesti i prodati u Bosni i Hercegovini. Tu favoriziramo kvalitet. Prepoznajte naš domaći kvalitet, ali ujedno i kupujte domaće. Dakle, radimo za sve istovremeno. Postoji li mogućnost, dakle, znam da fondovi, po znacima navoda, ono što Vanjsko-trgovinska komora može učiniti ili na državnoj razini se može učiniti, ali nije nepoznata stvar, dakle, najveće sile svijeta. Praktično favoriziraju, malo prije ste govorili o, dakle, izvozno orijentiranim kompanijama, može li se značajnije poticati, upravo kreditirati, dakle, kompanije koje puno značajnije izvoze, dakle, ostvaruju puno veću dobit nego što bi se realno mogla ona ostvariti na tržištu BiH? Pa gledajte, mi smatramo da realno da bi moglo. Realno da bi to moglo, međutim, veliki izvoznici doista ovise i o velikim igračima.
Znate, nije to sad neka mala, malo i srednje poduzeće, do 20, 50 ili 100 radnika. To su kompanije koje imaju 300, 400, 500 i više uposlenika i koji definitivno takve sustave moraju održavati, ali danas tko isplati 1000 plaća u jednom mjesecu, zamislite koliko mora raditi, koji je to volumen posla koji mora napraviti. Stoga te kreditne linije povoljne da, ali održavanje ugovora i ja nikad nisam zato da se daju neki poticaj, nego da se zajamči otkup. Da li će taj izvesti svoju robu ili će taj stočar koji proizvodi stoku, nemojte mu davati poticaj. Zajamčite mu otkup te njegove robe da je možemo izvesti. Tu leži razlika u tom principu, u tom pristupu. Da bi svi zajedno bili zapravo zadovoljni. Evo, da na neki način to pokušam objasniti. Malo prije ste spomenuli jednu brojku, 1000 ljudi, dakle u jednoj od mostarskih kompanija, Aluminiju, je nekada radilo gotovo toliko, danas je ta kompanija ponovno se pokušala vratiti na one stare staze. Znam da ste u više navrata i komunicirali sa ljudima koji jesu dole u Aluminiju. Zapravo, kako vi gledate na taj cijeli proces oporavka? Vrlo teška situacija. Teška situacija iz više razloga. Ostala su velika neka dugovanja. Nove kompanije koje su ušle unutra pokušavaju, daju doista sve od sebe da se pokrene mali dio toga. Pa 50, pa 100, pa 200 uposlenih i tako dalje, da bi Aluminij došao ponovo na neki način na svoje. Svjetska kretanja, svjetska cijena aluminija na svjetskoj burzi je drastično pala. Potražnja je pala u određenom segmentu. Naravno da to sve utiče na ponovo pokretanje. I evo, cijena električne energije koja je zapravo jedan strateški potez. Da li je trebalo Aluminij na određen način dokapitalizirati, kupiti, pa davati struju pod određenim povoljnijim uvjetima, kao što postoje neki primjeri u Bosni i Hercegovini, poput rudnika i što ja već znam. Ali definitivno mislim da sada liječimo bolesnika, odnosno saniramo posljedice. Možda je trebalo djelovati korak prije. Koje vi iskreno očekujete, priželjkujete reforme na putu prema Europskoj uniji? Što je ono što je potrebno gospodarstvenicima da još snažnije pokažu potencijale Bosne i Hercegovine? Pogledajte, prije svega sama kompleksnost Bosne i Hercegovine u cjelini vam je jedan temeljni problem. Dakle, vi imate veliki broj razina, veliki broj odluka koji se donose, različita zakonska rješenja i to je doista... Mi u Bosni i Hercegovini tražimo one-stop shop. Tražimo jedno mjesto gdje ću registrirati kompaniju da za jedan dan završim svu, tako reći, papirologiju. Danas je to gotovo nemoguće. Vi mjesecima obilazite različite dozvole, institucije i tako dalje da biste došli u priliku da pokrenete svoj biznis, pa čak i neki mali biznis. Upravo slijedom toga smatram da razvoj Bosne i Hercegovine, reforma i javne uprave, koja je jedan ogroman konglomerat kojeg plaća se sleđa tih poduzetnika, zatim ne samo inspekcije u smislu sankcioniranja tih ljudi. Dakle, mi smo svjesni da su ljudi poslije korone pa nešto i obustavili plaćati, to je normalno. Ali ne možemo odmah s njihovih leđa zguliti ono malo kože što imaju. Dakle, to je činjenica. Mi se moramo okrenuti čak i onom dijelu strateškog pristupa tamo gdje nam nedostaje novac. Nama novac nedostaje u crnoj nafti koja ulazi u Bosnu i Hercegovinu, u crnom duvanu koji ulazi u Bosnu i Hercegovinu, u nekim kanalima gdje nedostaju stotine miliona na akcizama. Ali kako pristupiti tom problemu? Svi zajedno. Dakle, od pravosudnih tijela do ekonomsko-gospodarskih, carinskih i svih ostalih. Nalazimo se u prostorijama, dakle, sveučilišta u Mostaru, jedna od najznačajnijih obrazovnih i visokoškolskih institucija u Bosni i Hercegovini. U tome kontekstu i pitanje koliko je obrazovni sustav u Bosni i Hercegovini, dakle, odgovor je naravno da, ali bih želio čuti vaše objašnjenje, zastario, koliko je izvan očekivanja i potreba tržišta rada i što zapravo treba činiti da bi se ta cijela priča unaprijedila? Pogledajte, to je danas dobro pitanje. U Bosni i Hercegovini postoji veliki broj sveučilišta, što privatnih, što javnih. Dakle, tri su javna koja su ključna ili četiri, jeli zapravo, ali veliki broj i tih privatnih. Mi se zalažemo i za jedne i za druge, s tim da uvjeti, a tako reći, akreditacijski uvjeti kvalitete, izvođenja nastave i prilagodbe tržištu moraju biti jednaki. Danas jako mali broj sveučilišta i fakulteta u Bosni i Hercegovini se prilagođava tržištima rada. Mi smo otišli jedan korak dalje, radimo dosta sa Njemačkom, radimo sa GIZ-om, radimo na dualnom obrazovanju, što je također entitetska, recimo, jedna razina, da srednju školu pretvaramo u ono dualno obrazovanje, da ih pripremamo za potrebe tržišta rada, pa onda dalje. Danas smo svi svjesni činjenice da smo otišli u sfer digitalizacije, sfera nama treba enorman broj softverskih inženjera itd., ali to vam je opet vezana priča za Europsku uniju, za neke standarde. Zašto sam otišao od sveučilišta do standarda? Evo, primjerice, potpuna implementacija donošenja novog zakona o zaštiti osobnih podataka sukladno GDPR konvenciji, da naše osobne podatke morate čuvati na serverima u Bosni i Hercegovini.
a ne u Milanu, ne u Stuttgartu, Klagenfurtu i tako dalje. U tom slučaju naše server farme, tako reći, bi morale zaposliti najmanje 5000 software inženjera i sistemskih inženjera. Prema tome, imamo potencijal, ali ne možemo se malo igrati. Mi nekad želimo, znate, primijeniti europske standarde, a onda s druge strane, znate, nećemo, mi nismo Europska unija. To ne može. Moramo imati jasnu sliku, jasnu viziju. U ovom slučaju, dakle, jasna vizija, jasna slika nam donosi veliki broj radnih mjesta. Prema tome, ka tome sveučilišta moraju pratiti koja su to svjetska kretanja. Malo prije sam pomenuo, 19. siječnja ove godine, prva strategija o digitalnom euru i kriptoimovini. Tko mi može danas objasniti u BiH što je to kriptoimovina, da vidimo s tog stajališta, ko će biti upravitelj kriptoimovine u Bosni i Hercegovini, gdje će ona biti pohranjena, ko će to legislirati. Dakle, vidite koje nam je kvantum znanja potreban, koja su to nova obrazovna iskustva. A da ne govorim u sigurnosnom segmentu pranja novca putem kriptovalute. Pa dajte mi toga eksperta. Prema tome, moramo pratiti dešavanja i tome prilagođavati nastavne procese, odnosno evo silabuse koji se dešavaju. Nije to samo pitanje sveučilišta, odnosno visokog obrazovanja. Dakle, mi imamo velike potrebe. Dakle, čudimo se, otvara se primjerice kompanija koja se bavi bravarijom, onda nemamo bravara, nemamo dakle, radnika na nekim drugim zanimanjima. Ono što je zanimljivo i ono što sam uspio primijetiti dakle, dok sam listao vašu stranicu dakle, Vanjsko-trgovinske komore, a čini mi se da do sada makar to nitko nije otvarao kao neku zanimljiviju temu, odnosno priču, jeste da Vanjsko-trgovinska komora ima svoj arbitražni sud. Da. Dakle, je li to uopće funkcionira? Ja zapravo nisam čuo da do sada ste izrekli neke arbitražne odluke i presude. Je. Arbitražni sud funkcionira, jako dobro pitanje. Danas, ne samo u Bosni i Hercegovini, mnogo šire i na svjetskim razinima, vrlo je popularno alternativno rješavanje sporova. Dakle, što ono donosi? Između kompanija donosi jako veliku brzinu. Dakle, da li je to arbitraža ili medijacija? Kod nas je to zakon o parničnom postupku, zakon o obligacijama, zakon o upravnom postupku. Dosta su povezani jer mi nemamo zakon o arbitraži u Bosni i Hercegovini. I mi favoriziramo priču o arbitražnom sudu. Danas je to odnos dvije kompanije koji svoj ugovor, da kolokvijalno kažem, unesu da će se spor rješavati pred arbitražnim sudom, onda to mogu. U dosta smo dobroj komunikaciji sa Visokim sudskim tužiteljskim vijećem u Bosni i Hercegovini koji je prepoznalo značaj Vanjsko-trgovinske komore. Članice smo dakle, za izradu strategije za arbitražno rješavanje, odnosno alternativno rješavanje sporova kao VTK i tu smo dosta aktivno uključeni. Sporova do sada je bilo preko 25 pri VTK koji su rješavani. Prednost arbitraže jeste velika brzina rješavanja sporova. Dakle, vi kad imate dvije strane u sporu, ako imate dugovanje, potraživanje ili neki građevinski, tako da kažem, tehnološki ili spor u vještačenju, kad krenete prema sudovima, svjesni smo da to traje 2 godine, 3, žalba, 5, 7. U tom intervalu nestane kompanija, ode u stečaj, direktor se promijeni, ugasi se kompanija. Nemate od koga naplatiti dugove, primjerice. Međutim, kad idete na arbitražu, ona maksimalno treba da traje 6 mjeseci. Kvalitetna iskustva kupili smo od Hrvatske gospodarske komore i mi smo pri VTK napravili doslovno arbitražnu sudnicu, sudište i imamo 50 i nešto vrhunskih stručnjaka iz domene arbitraže koje sa liste svaka kompanija koja želi arbitražu može birati kao svog zastupnika ili arbitražnog sudca. Pretpostavljam da se radi o velikim sporovima. Dakle, vjerojatno tu se ne tuže međusobno trafike. Odnosno ne. To su milijunski iznosi, posebno stranih kompanija, domaći prema stranima, naplata potraživanja, neispunjavanje rokova kada neko plaća neke penale i tako dalje, da ne pominjem imena sad kompanija, evo to je također pri VTK. Gospodine Vuković, postoji milijardu tema koje bi mogli razgovarati s vama i o Vanjsko-trgovinskoj komori, dakle problemima gospodarstvenika i tako dalje. Ali ono što je zanimljivo, dakle to je jedna ekskluziva, danas je zapravo otvorena jedna, kako bih rekao, digitalna arhiva, odnosno digitalna mogućnost pristupa dakle, gospodarskim subjektima u Bosni i Hercegovini. Možete nam objasniti o čemu se radi? Dobro. Mogu jer je danas već lansirana. To je jedan digitalna platforma, digitalna komora Bosne i Hercegovine gdje smo kao pioniri. Moram se malo vratiti u prošlost. Prije 2 godine sam dosta promovirao digitalizaciju u poslovanju, digitalizaciju u gospodarstvu koja povećava transparentnost u poslovanju. Dakle, pod navodnicima, nema muljaže u javnim nabavkama, sve je transparentno u digitalnom svijetu. Ja vidim koje su vaše cijene, vaše reference, ja znam kom je konkurent, s kim mogu konzorci, s kim ne mogu. Nema držanja u ladicama, nema skrivanja bodovanja itd. itd. Svi smo svjesni tih problema. Ta transparentnost povećava vašu konkurentnost. Ljudi izvana koji žele da pristupe bosansko-hercegovačkoj bilo kojoj stranci, da pronađu neki maticu, šaraf, čašu, stolicu koja se proizvodi u Bosni i Hercegovini, morate izguglati milion stranica ili znat da se jedna od 101 kompanije bavi s tim.
Digitalna platforma je zapravo platforma za komunikaciju kompanija između sebe, za reklamu njihovog vlastitog proizvoda, za plaćanje putem te digitalne platforme, dakle mi izbjegavamo treću stranu. Znate kako je u blockchainu? Plaćanje ide od točke A do točke B. Nema korespondenta kao što je banka. Banke se zato boje kriptovaluta, vjerujte. Ali u ovom sistemu kompanije će same između sebe korespondirati na toj platformi. Biće članice platforme, B2B sastanci, elektronski sajmovi, elektronsko-digitalne sjednice, plaćanje, reklamiranje proizvoda, komunikacija, bonitet firme. Da vidimo zapravo kao korporativna sigurnost. Da li ja iz Njemačke kad poslujem sa firmom A, B, C u Bosni i Hercegovini mogu vjerovati toj firmi? Da, ako je ona na digitalnoj platformi za koju jamči Vanjsko-trgovinska komora. Dakle, dobivate jednu drugu razinu kredibiliteta. To je ono što mi radimo kao poklon gospodarstvu Bosne i Hercegovine. Zapravo, to će biti najveći instrument budućnosti poslovanja u Bosni i Hercegovini. Evo, danas sam ga već i najavio, ali iako je jutro slansiran prvi pilot segment. Gospodine Muković, hvala lijepo što ste bili gost Večernjeg TV. Hvala vama. A vas, poštovani gledatelji, pozivam da nastavite pratiti naše programe sljedećeg dana. Donosimo i nove razgovore i zanimljive susrete sa dužnosnicima iz Bosne i Hercegovine i inozemstva. Lijepi pozdrav. We'll be right back.